U drugom svjetskom ratu, vidite, Hrvati su dva puta pobijedili. I mi nemamo razloga se nikom ispričavati. Ovo što skroz traže od Hrvata, ajde idite kleknuti Jasenovac, klekni dolje. Mi nemamo pred kim šta klečati. Mi smo dva puta pobijedili, a svi drugi samo jedno. Mi smo pobijedili 10. travnja kad su nam sile Osovine priznale Hrvatsku državu i pobijedili smo jer smo se našli poslije rata opet s pobjednicima za pobjedničkim stolom.